Za godinu dana. Za 13 mjeseci. Evo je baš gdje volim. Da se grunt vidi, to je jako važno. Sad na kvizu se daju pitanje da... Zašto smo ovdje, svi znamo, čitamo transparente, znamo čitati jer su nas naučile naše učiteljice i učitelji, opet ne radi. Dalibarka, ništa se ne čuje, ništa ne čuje. Najbolji smo kad improviziramo, pa je i ovo improvizacija. Osijek ima svoje ljude. I Osijek odgaja djecu i Osijek želi bolju budućnost. Sjedi, Asana, tu u slikaču. Sjedi.